Stambeno pitanje nije samo hrvatsko pitanje. Prije nekoliko tjedana mogli smo gledati u Portugalu ljude kako su se ustali, jer naprosto pod ovakvim pritiskom živjeti se ne može. A problemi kakvi postoje u Portugalu postoje i u Hrvatskoj. Branko je spomenuo samo jedan, onaj zagrebački. 33% je narasla cijena novih stanova u godinu dana. Pretvorimo li to u brojke, onda znamo da se radi o cijeni od 2700 eura za jedan kvadratni metar novog stana. 2700 eura u državi gdje je prosječna plaća ispod 1100 eura. Dakle, ti moraš 2,5 mjeseca raditi bez da jedeš, bez da piješ, da bi platio jedan kvadratni metar stana. Disati, e to još uvijek smiješ. To nisu uvjeti za život kakav je dostojan čovjeka. Kao što je pravo na rad ljudsko pravo, kao što je pravo na dostojanstvo ljudsko pravo, kao što je pravo na život ljudsko pravo, tako je, Boga mi, i pravo nad krov nad glavom. I upravo zato mi u SDP-u smo posvetili velik dio našeg rada, truda, pažnje, pozornosti, onoga što nam je bitno, stambenoj politici. Zato što želimo osigurati da ljudi u Hrvatskoj, da ljudi u Zagrebu mogu živjeti na normalan i dostojanstven način. Ako Austrija i Beč, ako Njemačka svojim građanima mogu priuštiti stanovanje koje te neće baciti na koljena i dovesti na rub bankrota, onda je to nešto što mi moramo građanima u Hrvatskoj na isti način omogućiti. A kako? Prije svega, promjenom zakonskog modela, a onda i aktivnim sudjelovanjem države u izgradnji stanova.